U ljeto godine 385. prije naše ere, pošto je provjerena volja Zeusa Svevišnjeg u Dodoni, najstarijem grčkom svetištu i proročištu, iz grada Parosa na istoimenom otoku u Egejskom moru upućena je prema Jonskom zaljevu, kako su Grci zvali Jadransko more, grupa od možda 100-tinjak obitelji da tamo osnuju koloniju. Njihov cilj je bio otok Hvar, starim imenom Fitea, grčki Paros ili Faros, udaljen oko 700 nautičkih milja od Egejskog Parosa. Predvodio ih je Ojkist, kojeg je za tu priliku izabrala Skupština matičnog grada. On je bio odgovoran za sigurnu plovidbu do odredišta, za odnose i dogovore sa domaćim stanovništvom, za organiziranje doseljenika kao političke zajednice sa svim institucijama grada države i kao vojne sile koja će braniti zajednicu od neprijatelja. Konačno, njegova je bila dužnost da izvrši pravednu podjelu zemljišta doseljenicima, kako unutar grada za stanovanje i zajedničke poslove, tako i zemljišta koje će doseljenici obrađivati unutar pripadajućeg teritorija Kore. Usred polja, na mjestu odakle se pogledom može obuhvatiti gotovo cijela ravnica, označena je polazna točka mjerenja, omfalos. Pomoću grome, jednostavnog instrumenta koji omogućava viziranje pravokutnih linija, i kalamosa, mjerničkih štapova, polje je premjereno i podijeljeno na parcele od 1 sa 5 stadija, što je približno 180 sa 900 metara. Putovi između parcela odmjereni su posebice i upisani kao gradsko zemljište. Isklesani su i međašnji kameni s imenima vlasnika parcela. Prva mjerenja zemljišta i dodjele posjeda starosjedioce su morali uvjeriti kako su planovi grčkih doseljenika drugačiji od njihovih očekivanja i suprotni njihovim interesima, možda i ranijim dogovorima s njima. Zbog toga, godine 384. prije naše ere, godinu dana nakon utemeljenja, grad biva napadnut od udruženih snaga otočkih i obalnih Ilira. Da se kojim slučajem tu nije našla sirakuška flota tiranina Dionizija Starijeg, Grci bi bili potisnuti u more i uništeni. Iliri su u bici izgubili 5000 ljudi, a u roblje je odvedeno njih 2000. Vojna pobjeda je Grcima otvorila mogućnost da raspolažu s cijelim Starogradskim poljem, tom najvećom plodnom ravnicom na Jadranskim otocima. Veliki poduhvat koji će za sva vremena odrediti kulturni krajolik ovog polja mogao je početi. Ubrzo doseljenici su u polju na svojim imanjima počeli podizati pomoćne zgrade i nastambe. One luksuzne su iz rimskog doba, do sada su pronađeni ostaci njih 60-ak. Starogradsko polje danas predstavlja najbolje sačuvani antički grčki krajolik na Sredozemlju. I kao povijesni dokument i kao krajolik sa ogromnim estetskim potencijalom, on zaslužuje da bude uvršten u spisak svjetske kulturne baštine.